u redu desno i onda moram preskočiti to i... ovdje još jednom oko toga. Čovječe, ovaj hobi je prilično težak, ali mislim da već polako vidim kraj, sve je bliže, tamo sigurno vidim ogromnu zastavu. Gizela, želiš li još jednu šalicu čaja? Još čaja? Ne hvala. Ovaj put bih radije kakao sa šlagom i mrvicama. Može li to, molim? Čovječe, tako volim igrati s mojim lutkama. U redu, kako su koraci plesa već. Prema lijevo, čau, čau, čau. A onda prema desno, ča, ča, ča. Da, prava sam plesačica. Eto, stol je već postavljen i sada ću napraviti još to. Posljednje za večeru, moja svjetski poznata jaja na oko. Ovo će biti pravi gozba. Stvarno, otkako je zabava za noć vještica, toliko sjaja još uvijek ima na podu, pa zašto to ne ide dalje? Već sam želim cijeli dan usisavat. Što se događa s usisavačem? Čini neke vrlo čudne zvukove. Ti uopće više nema buke. Ne, dakle kisela snaga, to je čudno. Potpuno je nestalo. Ništa se više stvarno ne događa. Izgleda da je usisavač vjerojatno pokvaren. Šteta. Moram pitati Martina, zna li se s tim i može li ga možda popraviti? Jer kupnja novog? Pa ne. Ako, onda ćemo prvo pokušati popraviti to. Martin, usisavač više ne radi. Da, Klaudija, to nije jedini problem. Štednjak se također ugasio. Jaja na oko još nisu gotova. U redu, samo još jedan korak i konačno sam... Hej, čekaj, zašto se laptop sada isključio? Sranje, pritiskanje gumba za uključivanje ne pomaže, uopće ne reagira, to ne može biti istina. Što se događa? To se sada događa. Što je ovo? Sada je i svjetlo iznenada nestalo. Jesam li upravo ovdje ispao naivan ili nešto? Što se sada događa? Iznenada je tako tamno ovdje. Čovječe, uopće ne vidim više. Ovo je zaista zastrašujuće. Bojim se. Mama! Bog me, svjetlo je nestalo. Mislim da je došlo do nestanka struje. Dobro. Onda je to vjerojatno razlog zašto usisavač više ne radi. To je utješno. Barem ne moramo kupiti novi. Klaudija, možda si zabrinuta zašto je struja uopće nestala. To nije normalno, pogotovo sada... Tako rano je tam na vani i stvarno ništa više ne vidim. Ne, što je to bilo? To je došlo iz Haneine sobe. Zašto mi je svjetlo odjednom nestalo dok sam skakao plesući? Sada sam samo pao. Hana, sve u redu kod tebe? Da, opet je u redu, tata, hvala. Ali nekako ne vidim ništa, što se događa? Onda je dobro ako se ne miješaš u to. Jesi li ozlijeđeni ili nešto? Da, ni ja ne znam. Dakle, vjerojatno je došlo do nestanka struje ili još uvijek traje. Ne znam ni ja zašto je to tako. Najbolje da se svi prvo skupimo u kuhinji i raspravimo situaciju. Evo, uzmi moju ruku, vodit ću te u kuhinju. U redu, hvala, Evo, tata. sigurno smo već stigli do kuhinje. Najbolje bi bilo da jednostavno ostaneš sjediti na stolici, tada se ništa dalje neće dogoditi. Da, iako je prilično zastrašujuće u mraku, ali ovdje u našoj kuhinji već se osjećam sigurnije. Samo po sebi. Da si tu. Tata, mama, jako je tamno ovdje. Bojim se. Molim te, dođi, mama. O ne, jeste li to čuli? To je moja mala slatka Ema i moram odmah nekako otići da je provjerim. Emice, dolazim! Napokon je vrijeme, mama! Ovdje sam sama u mraku i stvarno se bojim. Emajc! Žao mi je, ali sada sam tu, sve će biti u redu. Najbolje je da te jednostavno nosim, onda si siguran i svi se odmah okupljamo u kuhinji i onda razgovaramo o svemu ovome. Ali ljudi, što se ovdje zapravo dogodilo? Zašto je ovdje tako jako tamno, molim? Budi mirna, Emma. Izgleda da smo imali nestanak struje, ali će se to vjerojatno uskoro riješiti. Martin, što to radiš? Stavite usisavač natrag u kut, to je inače prilično opasno mjesto za spoticanje. Trenutak, nismo li zaboravili jedno dijete? Julian, gdje je Julian? Vjerojatno je još uvijek u svojoj sobi, možda bi trebao provjeriti tamo. Također, ovdje je apsolutno mračno. Julian, jesi li ovdje? Da, tata, već sam u krevetu. Julian. Tek je 17 sati, što već radiš u krevetu? Pa, svjetlo se ugasilo. Mislio sam da mi time želite reći dati suptilan znak da bih trebao polako početi spavati. Ne, to je bio nestanak struje. Ne moraš još ići u krevet, idemo sada u kuhinju. U redu, sve je jasno.
Dakle, obitelj Vogel se okupila u kuhinji i pronašao sam ovu svjetiljku. Dakle, ako je položim ovdje, trebala bi pružiti dovoljno svjetla za sve nas. Kako cool, tata! Stvarno si najbolji. Sad napokon vidim. Da, tata, napokon je svjetlije i sada se više ne bojim toliko. A uopće, što ste svi tu, osjećam se puno sigurnije. Emma, bojala si se. Čega to? Jer je bilo tamno ili kako? Da, Julian, dobro si čuo. Emma je bila uplašena. Mislim, ona je još uvijek vrlo mala. To je onda također razumljivo. Ali sada smo svi ovdje zajedno u kuhinji. I tata Martin će sigurno odmah sve srediti, a onda će ponovno biti svjetla i sve će biti u redu. Da, točno tako. Dakle, odmah ću pogledati ormar s električnim osiguračima, možda tamo pronađem nešto. Ne palite svjetlo opet. Imam puno bolju ideju. Možemo igrati i sakrivanje u mraku ako su već sva svjetla isključena. To je puno bolje. Svih koji su za, ruke gore! Julijane, to je kao totalni kut. Ideju ne bih očekivao od tebe, ali sam... Dakle, definitivno ne. Mislim da je to zaista zastrašujuće. Dakle, definitivno sam van toga. Bilo bi to prilično lijepo, tada možemo zajedno otići do susjeda i pitati jesu li sve u redu s njima, jer se uvijek može nešto dogoditi. Da, to je vrlo dobra ideja, Klaudija. Dobro napravljeno. Brzo ću tražiti još jednu svjetiljku koju možete ponijeti. U redu, Hannah, izgleda da smo samo nas dvoje u ovoj igri skrivanja. Dobro, izgleda da su sve zadatke podijeljene. Martin će provjeriti električni ormarić i ja idemo do susjeda i tamo pitamo je li sve u redu. A Hana i Julian, da, vi igrate svoju igru skrivanja kako god. Titlovi od Amara Org zajednice. Stani se! Ti prvi brojiš, Julian? Ne ti! Da, cool! Samo avantura u susjedstvu, zajedno s mamom. Super, Martin je također pronašao svjetiljku. Sada možemo krenuti, Emma, hajde! Najbolje bi bilo da držiš čvrsto za moju ruku. Tada nam se ništa ne može dogoditi. Pa, ako sada želite igrati skrivača u mraku, ne trebate ni svjetiljku. Sada mi također treba da pogledam kutiju s električnom energijom. Pa, zabavite se i vidimo se U kasnije. redu, dobro, idemo. Prvo ću brojiti i možeš početi skrivati se, a na 15 ću početi tražiti tebe. Iako, ne, na 10 i 10 moraju biti dovoljne. Da, što god, čim izađem iz sobe i onako me više nećeš vidjeti. Da, on je vjerojatno u pravu. Izuzetno ovaj put. Pa ne mogu čak ni vidjeti svoje ruke pred očima. Tako je tamno ovdje. Pa počinjem brojati. 1. Pok! Dakle, Emma, prvo smo ovdje kod gospođe Gruber i pogledat ćemo je li sve u redu s njom. Želiš li zazvoniti? Ne, mama, ti to učini, jer ja još uvijek malo strahujem. U redu, nema problema, onda ću ja to učiniti. Čudno, nisam uopće čuo zvono. Kako inače, mama? Nema ni struje? Čekaj, ja ću to učiniti. Samo ću jako lupiti o vrata. Emma, ne budi tako nestrpljiva. Gospođa Gruber će to primijetiti. Možda još uvijek strah. Halo, tko je tamo? Pozdrav, gospođo Gruber. Mi smo obitelj Vogel. Samo smo htjeli provjeriti je li sve u redu s vama. Je li sve u redu? Odnosno, vi zajednice Amara Org. Zašto onda? Što bi trebalo biti? Pa, gospođo Gruber, zbog nestanka struje. Totalno je mračno ovdje svugdje i vidim da već imate svijeću u ruci. Da, točno. Ona je već bila super duper dobro pripremljena. Kako? Pogodio nas je nestanak struje? Nisam to uopće primijetio, jer dok sam bio kod kuće, uvijek li gasim svjetlo. Znate, radi uštede struje i to. I to troši puno energije. Ma kako bilo? U svakom slučaju ja uvijek svjetlim sa svjećama. Gdje su? Želite li možda ući na šalicu čaja? To je stvarno vrlo lijepo, Gospođo Gruber. Onda smo mirni i hvala vam svakako na pozivu. Ali ako je sve u redu s vama, onda bismo rado nastavili dalje i prošli cijelo ostatak susjedstva. Ali vrlo rado ćemo doći drugi put na čaj. Doviđenja, bok, gospođo Kol. Da, doviđenja. Doviđenja, gospođo Gruber. Do tada. Stvarno je hladno. Koji su jednostavno svratili da vide je li sve u redu sa mnom. Stvarno, to mi je stvarno super. I da, prekrasno. 90, dolazim.
i pronaći skoro ću me te, Jules. uhvatio. Pripremi se, Dobro. utješitelju. Dakle, u mislim kuhinji da- i mojoj sobi vjerojatno ne može biti, jer je negdje u ovom smjeru otišao. Dakle, prvo ću pogledati u dnevnom boravku, jer stvarno moram hodati polako i pažljivo, jer je stvarno još uvijek vrlo tamno. Dakle, sada sam već ovdje u posljednjem... dnevne To je to za danas. sobe. Do sljedećeg puta. Što Doviđenja. je sad? Skoro je stvarno malo jezivo, jer je stvarno tako tamno da se ništa ne vidi. Ništa više. Julian, jesi li ti ovdje? Iza kauča? U redu? Ne, čini se da ni tamo nije. Onda moram tražiti negdje drugdje. U redu? Sada polako i pažljivo idemo gore stepenicama. Možda se sakrio u svojoj sobi. Ili ima još kupaonica gore. Ili čak spavača soba mojih roditelja. Super, ovdje me nije ometala. Otkrio sam stepenice. Sada je vrijeme za korak 2 mog plana. Sada se samo skrivam u kuhinji. Počela je tamo. Nikada me tamo neće pronaći. U redu, sada sam ovdje u Julijanovoj sobi. Mislio sam da se kladim, da se skriva ovdje, ali Dilovi zajednice Amara ovdje Org. nekako ne vidim ništa. Pogotovo ne Julijana. Pa dobro, ništa ne pomaže. Izgleda da ću morati opet pogledati ispod kreveta. Samo još jednom, da budem siguran. Ali zaista je vrlo zastrašujuće. Ne, ni tamo ga ne vidim. Dobro, onda idem dalje u kupaonicu. Možda je tamo. Nadam se. Ah, to je čovječe, tako glupo. daj U ovdje. kupaonici. Također ne vidim Julijana ovdje. Gdje se onda sakrio? Ah, čovječe, dakle, i ovdje iza perilice nije. To stvarno ne može biti istina. Koje je dobro sklonište pronašao? Onda na gornjem katu ostaje samo spavača soba mame i tate. Mora biti tamo. Okej, prvo pogledajmo ovdje u ormaru. Dobro, ne! Ovdje nema nikoga. Ah, kod kreveta također nema nikoga. To stvarno ne može biti istina. Nemam više volje. Vraćam se u kuhinju. Je li se Julijan nekako ispario? Čovječe, uopće mi se ne sviđa ova igra. Julijan, više mi se ne da. Možeš izaći gdje god da si. O, čovječe, Julijan, to uopće nije smiješno. Totalno si me prestrašio. Kako si uopće stigao do kuhinje? Što je ovo? Prvo sam gledao u dnevnom boravku, ali kad si prošao pokraj mene, uvukao sam se natrag. To je potpuno nepravedno. To je potpuno protiv pravila. Onda si izgubio. Rezultat je 1-0 za mene. Hanna, nemojte biti takav loš petar, to je bilo smiješno. Ne, to uopće nije bilo smiješno i osim toga više uopće nemam volje igrati. Pobijedio sam! Hvala obitelji Vogel, šta ste nas pazili. Ne, kod nas je sve u redu. To je definitivno vrlo lijepo čuti. Imajte još jednu sjajnu večer, Luis. Doviđenja. Da, zbogom, Luis. Natrag kući. Tako, to je bila posljednja kuća. Sada možemo ići kući. Dobro su, to je najvažnije. Najvažnije. O da, baba, konačno se vraćam kući. Također mi je polako malo hladno i nekako mi se pije kakao i ja sam nekako umoran i želim igrati. Pa, nekako je to vrlo čudno kada je sve ovdje tako tamno. Onda smo vas nekako sve odjednom. Dragi moji, ponovno smo kod kuće. Gdje ste? Ah, tu ste! Da, sada smo se udobno smjestili u dnevnoj sobi uz struju. Nisam mogao ništa primijetiti na kutiji, stoga ne znam zašto je struja nestala. Mislim da jednostavno moramo čekati... Pa dobro, onda je to tako. U susjedstvu je sve u redu, nitko se nije ozlijedio i nije bilo drugih nesreća. Sve je zaista tip-top. Divno. Pomicite se, tata, ovdje dolazi Ema. Dakle, vi dvoje, napravite malo mjesta ovdje. Ili ovdje nema više mjesta za vašu mamu. Pa, rekao bih da jednostavno imamo još jedan prekrasan, udoban večer ovdje u dnevnoj sobi. Tako je ugodno. Recite neke priče. Kako bi to bilo? U redu, počinjem. Dakle, jednom je bila obitelj i odjednom su se svjetla ugasila. Bok ljudi, ja sam Ema Vogel i ako želite čuti više od nas, to jest obitelj Vogel, onda svakako pogledajte Spotify ili posjetite iTunes ili Amazon Music, jer tamo ćete nas pronaći. Pogledajte naše sjajne igre nakon i vjerujte mi, stvarno su super cool. Da, poslušajte je, uživajte.